sjednice odbora i koji je zaključak? Zaključak je da nema zaključka. Voljom i željom vladajuće većine. Da li je imalo smisla? Da li smo dobili sve odgovore? Naravno da nismo, ali očito smo u jednom procesu koji će potrajati, ali definitivno mislim da je dobro da pričamo o ovoj temi, jer se radi o priči o tome kakva je Hrvatska bila do 2017. godine, jer netko je Ivici Todorić omogućio da postane to što je postao i netko mu je godinama žmirio. Do 2017. nismo baš čuli puno rasprava da li je on kasnije u plaćanjima našim malim OPG-ovima, malim, srednjim i velikim poduzećima, da li su blagajnice u Konzumu kod plaćanja, da sad to sve ne nabrajamo. To nikoga nije bilo briga, zato je on bio uvijek rado viđen gost oko političkih, sportskih, društvenih, inih elita Republike Hrvatske. Sponzor, mecena. 2017. se dogodilo što se dogodilo, vlada se u to jako uplela i kroz Lex Agrokor, ali i kroz suradnju sa državnim odvjetništvom. Premijer imao presice sa Dinkom Cvitanom, donio dekretom odluku da plaća vještačenje. Proces oko Lex Agrokora je vrlo brzo postao kontaminiran. Pravosudni proces je išao nekim tijekom, iako je bilo jako puno upitnika. Danas nam se događa to da ispada da to vještačenje neće biti prihvatljivo, da je arbitraža u Sjedinjenim Američkim Državama krenula u krivome smjeru i naravno da trebamo postavljati pitanje i dobiti odgovore što i kako dalje, jer je ovo prevažna tema koja može jako zaljuljati i proračun Republike Hrvatske, ali i cijeli gospodarski sustav Republike Hrvatske. I ne može se sad više ni premijer praviti ne znam ništa, bio sam tu nešto malo, pomogao sam, ali sad je to što je, pa čekajmo što će se dogoditi. Ovo je jako, jako važno. Druga stvar, u današnjoj Fortenovi radi desetine tisuće hrvatskih radnika, radi opet jako puno hrvatskih gospodarskih subjekata sa njima. Samu Fortenovu čine izvori vode, plodna zemlja. Danas komunicirati, to je sve tržište, privatna tvrtka, znali smo da smo imali one nemušte pokušaje preuzimanja, pa su to upale sankcije, pa je nešto vlasničke strukture zamrznuto, isto nije odgovor koji nas može zadovoljiti, jer po tome ispada da sutra može doći netko s drugog kraja svijeta i kupiti našu zemlju, naše izvore vode. To isto nije odgovor na koji pristajemo i ako je Andrej Plenković znao dičiti se time da je on kroz Lex Agrokor spasio Hrvatsku, skoro da je spasio i svijet, morat će i sada pokazati što je daljni smjer njegove vlade, jer je to nacionalni interes, a nekako skrivanje iza tržišta i privatnog kapitala u ovom slučaju mu ne smije proći. Kako gledate ovo objašnjenje Zlate Hrvoj-Šipek kada govori o toj analizi? Dakle, prema svemu što sada kaže Visoki kazneni sud, informacije su postojale, dakle, bile su tu, znalo se tko provodi vještačenje, godinama je sve prolazilo tek tako, ona sama uvjeravala da je sve zakonito, sada kada ispada da je nezakonito, sada se provode analize, ne znamo tko ih provodi, ne znamo zapravo što se utvrđuje, ono najvažnije, ne znamo hoće li uopće netko na kraju odgovarati, jer to je situacija koja je za Hrvatsku nekako dosta neobičajena. Je li to sad oduhovlačenje zapravo i nekupovanje vremena, to traženje krivaca navodno? Zlata Hrvoj-Šipek je u ovom slučaju u poprilično nebranom grožu. Naravno da postoji njezina jasna odgovornost, jer po funkciji ona odgovara za funkcioniranje državnog odvjetništva. Ali zbog korektnosti isto tako moramo reći da je ona postala glavna državna odvjetnica 2020. godine, a da je netko drugi donosio odluke oko toga kako će se vještačiti, kako će se voditi postupak, netko drugi je tražio dodatnu lovu od vlade i netko drugi je imao presicu sa premijerom gdje su se zajedno predstavljali da su spasili ovu državu. I naravno da je to nije jednostavna situacija, ali zbog te njezine funkcionalne odgovornosti ona će puno jasnije morati dati odgovore vrlo skoro što je sada poduzeto, tko je odgovoran iz sustava državnog odvjetništva i što sad u konačnici dalje. Jer ako se 7 godina s nečim zabavljamo u medijskom i javnom prostoru, ako znamo koliko je to bila važna tema za naše gospodarstvo, sad to opet razvlačiti u nekom smjeru samo da se ne daju nikakvi odgovori, apsolutno nema smisla. Ona će morati vrlo brzo dati odgovore ko je napravio to što je napravio, dati odgovore da li je poduzela određene radnje prema tim ljudima i reći, gle, sad moramo napraviti to, to, to i to da bi spasili ulogu ne čak Vlade Republike Hrvatske, nego građana ove zemlje koji će na kraju to sve platiti ako stvari pođu po krivu.